sljedećih nekoliko minuta prikazat ćemo vam kako pristupiti testu kojeg vam je nastavnik zadao u Microsoft Forms alatu. Microsoft Forms je dio Office 365 paketa. Kako smo već naglasili u uputama o aktivaciji računa u Office 365 sustavu, svim učenicima, studentima i nastavnom osoblju je pristup Officeu besplatan. Ako to već niste napravili, aktivirajte svoj Office 365 račun. Ako ne znate svoje aai.edu.hr podatke, obratite se vašem školskom administratoru. To su isti oni podaci preko kojih ste se upisali u srednju školu i isti oni podaci koje koristite za pristup e-dnevniku. Krenimo sad s uputama kako riješiti ispit. Nastavnik će vam poslati poveznicu preko koje ćete moći pristupiti testu. Prilikom otvaranja poveznice, sustav će od vas zatražiti unos aai.edu.hr podatak. Tako će nastavnik dobiti automatsku obavijest o vašem identitetu prilikom ispravka testa. Pred vama je test. U zaglavlju se nalazi njegov naziv i opis. Polja označena crvenom zvjezdicom su obavezna i ako ne odgovorite na njih, nećete moći predati test. Četiri su tipa pitanja: višestruki odabir, tekst, rangiranje i prijenos datoteke. Kod višestrukog odabira imate tekst pitanja, a ispod toga nalaze se odgovori. Obratite pozornost kod odabira odgovora. Ponekad se može tražiti više točnih odgovora. U tom slučaju ispred odgovora nalazit će se kvadrat. Ako se traži samo jedan točan odgovor, ispred odgovora će se nalaziti kružnica. Postoji varijanta ove kategorije pitanja gdje su odgovori postavljeni u obliku padajućeg popisa iz kojeg moramo odabrati točan odgovor. Kod tipa pitanja tekst, na postavljeno pitanje odgovarate jednom riječi. Također postoji varijanta ovog tipa pitanja gdje možete odgovoriti s rečenicom, takozvani dugi odgovor. Dugi odgovor se ne može ocijeniti automatski, već morate pričekati da nastavnik pregleda test. Kod tipa pitanja rangiranje, odgovore morate rangirati prema uputama u tekstu pitanja, naprimjer od manjeg prema većem ili od starijeg prema novijem. Prijenos datoteke je poseban tip pitanja gdje možete u samu karticu pitanja odgovoriti tako da učitate datoteku prema uputama nastavnika. To mogu biti različiti formati, zvučni, Word, Excel, PowerPoint, PDF, slika i videozapis. Test može biti podijeljen u sekcije za lakše snalaženje u testu. Mi smo u ovom pokaznom testu sekcije napravili prema kategorijama pitanja. Kad ste završili s pisanjem testa, odaberite pošalji ili submit zavisno o jeziku vaše pretraživača. Nakon što nastavnik pregleda i ocijeni vaš test, svoje rezultate možete vidjeti odabirom iste one poveznice s početka ovih uputa. Test možete riješiti preko mobitela, premda je preporuka da ipak za to koristite računalo. Prikaz testa je sasvim solidan i preko mobitela, izuzev kategorije odabira s padajućim popisom. Takva pitanja su prikazana bez padajućeg popisa. Time smo došli do kraja ovih zaista jednostavnih uputa. Sretno u rješavanju testova!